I čitam to da mi dolazi jedna nova cura. Neki timovi rastu. Ali to mi je još dodatan teret. A neki se smanjuju. Ne mogu biti u takvom društvu gdje se neko pretvara da je dobra osoba, a nije. Za mene je on nula. Ali neke stvari... Ja sam sigurna da će biti još drame, a to se sad tek zahuktava. Što je cura manje, sve su drame veće. Se nikad... Niti ljudi, niti mi ti zgodan. Ne mijenjaju. Nakon ovog dana više nikom ne vjerujem. On se zbog naših svađa osjeća glupo i ne znam šta bi napravio. Kako su moje šanse kod tebe? Mogu ti pokazati ono. Nova sezona Ženim sina od ponedjeljka do srijede nakon serije Drugo ime ljubavi na Novoj TV.